Zvuci motornih pila ponovno paraju zrak Ernestinovačkog parka skulptura u rukama vještih kipara izrezuju nova umjetnička ostvarenja u slavonskom hrastu. Posao ide dobro. Radim siračku legendu o zmiji kraljici, zmijskoj kraljici, koja je navodno neka življela na Starom gradu i maltretirala muškarce koji su radili za nju. I nakon nekog vremena skupili se žene koje su joj gađale kamenje. I onda je ona izrekla, da mi se sad pretvoriti u zmiju, da nestane među kamenjem. I u tom momentu se pretvorila u zmiju. A tuku na novoj Ernestinovačkoj koloniji kiparska dlijeta pod ovim obična hrastova klada pretvara se u strašnu vješticu. Drži štap i drži fenjer, a bila je dole i mačka, pa evo, dok sam se ja vratio, ona odšetala, pobjegla i tako eto. Ima i dva zuba? Ima dva zuba, ima bradavicu na nosu, po propisu kakve jesu. Grudi nema? Ima, ali ima 100 godina pa izlapila. Mitovi i legende tema su ovogodišnje kiparske kolonije u Ernestinovu, a nakon samo 3 dana u parku skulptura oživjela su prava mitska bića. Pravim bedanca, to je priča slovenskog kekca, tako da i bedanec bude u Slavoniji. Ja sam prvi put tu u Ernestinovom. Kao bih rekao, predivan park, predivni ljudi, drvo ko iz bajke. A kao iz bajke, sva su ova umjetnička ostvarenja koja nastaju na Ernestinovačkoj koloniji, za koje je već 49 godina duga tradicija. Uz stare kipare, vještinu kiparskog umijeća pokazuju i mlade snage koje kolonije jamče sigurnu budućnost. Nas je sad trenutačno 3 i mi radimo svako svoj kip. Evo, na primjer, Ivona radi patuljka, ja vam radim vražička i Lovro radi svoje neke radove. I kakav će to biti vražičak? Pa bit će neki manji, izgledat će ono baš super, mislim imam i skicu, ali sad kad ga završim sve ćemo vidjeti. A i prije nego što su radovi gotovi, željeli su ih vidjeti znatiželjni posjetitelji. Lijepo je to što je to tako dugačka tradicija i što mladi to vole, evo i sin je u kiparima, tako da mislim da će to biti za budućnost neka dobra osnova, jel? Dobro su uznapredovali, u 2-3 dana već praktički su gotove figure. Da, dečki su stvarno brzi i vidi se da imaju iskustva i imaju utakmica u nogama dosta. Imaju ih i slikari koji uz kipare tradicionalno sudjeluju na Ernestinovačkoj koloniji, među njima i poznati umjetnici Hrvatske naive. Došli smo ovdje, dragim prijateljima, u Ernestinovo, gdje je kiparsko-slikarska kolonija. Mi ovdje radimo uljanim bojama na staklu, ona kako su radili naši prethodnici, vrhunski slikari naive. I izabrali smo dva motiva, da se ne ponavljamo. Ja radim jedan zimski motiv, dok Stjepan Pongrac radi ljetni. Jedno ljeto lijepo. A u Ernestinovo je nakon 12 godina došla i kiparica Katica, koja je bila i na prvoj Ernestinovačkoj koloniji. Mi smo se ovdje našli, nas 10-12, Mato Tijardović, ja, Siniša Tešankić, recimo i još jedan koji je otišao u Australiju, kipar Čižmić, koji smo za sat ostali živi od osnivača koji smo krenuli. Da vam pravo rečem, promijenilo se puno. I ovo sada ovdje što gledam, ovaj park, to je nešto veličanstveno što je teško naći u svijetu. Mislim da toga nema nigdje u svijetu. Zbog toga posebno su ponosni i sami Ernestinovčani. Kiparska kolonija ne samo za Ernestinovo, nego i za cijelu našu širu zajednicu, ali isto tako i za kulturnu raznolikost Republike Hrvatske znači zaista puno. Koljevka smo najmnog kiparstva. Naša kiparska kolonija je dika i ponos cijele naše zajednice. I na godinu ćemo obilježiti 50. jubilarnu. I to same sve te godine govore o važnosti i o težini same kolonije. Sve traje do subote uz bogat svakodnevni večernji program. Sutra na večer nastupa Maja Šupota, u petak tamburaški sastav Salaš. Na programu je i smotra svatovskih zaprega, kao i subotnje natjecanje u kuhanju čobanca i zabava uz Silver Band.